Dobro vam jutro! Danas imam posebnu želju za slatkim i to osvježavajućim. Stoga vas vodim na jedno kratko desertno putovanje u Italiju gdje se upravo tamo ovaj desert poslužuje uz kratki espresso odmah poslije ručka. U pitanju je limoncello kolač. Prvo ću pomiješati mokre sastojke. Stavljam kiselo vrhnje, dodajem 2 jaja i 3 žlice aperitiva s limunom. Postoji legenda da je limoncello nastao u samostanima Sicilije, gdje su redovnice pravile eliksir od limunove korice i alkohola za medicinske potrebe. Kasnije su ga preuzele obiteljske destilerije i pretvorile u svjetski poznat liker. Dodajem svježe cijeđen limun. U Europu su ga donijeli Arapi u 10. stoljeću. Dodajem suncokretovo ulje bio podrijetla i okus sreće, krema od vanilije. Pomiješat ću i suhe sastojke. Dodajem bio brašno. Brašno koje koristim bogato je hranjivim tvarima. Dodajem bio šećer, dobiven od sirupa šećerne trske koji je idealan za deserte i žitarice. Soda bikarbona, prstohvat soli, prašak za pecivo. Sad ćemo povezati suhe i mokre sastojke. Svoj limoncello kolač stavit ću u fritezu na vruć zrak. Peći će se 20 minuta na nekih 160 stupnjeva, taman da dobije jednu lijepu boju. Zašto volim ovu fritezu? Tiha je, brza je i lako se održava. Dok se kolač peče, pripremit ću glazuru. Štaup šećer ili ti šećer u prahu te aperitiv od limuna. Jeste li znali? U renesansi su plemići i umjetnici limune smatrali luksuzom. Zbog toga su se često limuni pojavljivali na slikama kao simbol egzotike i bogatstva. Kao Italijani i ja ću ga poslužiti uz kavu jer je sjajan, vrlo lagan, osvježavajuć, ma za prste polizati. Nakon kuhanja volim da mi je kuhinja čista, stoga koristim ovo snažno sredstvo na bazi sode bikarbone. Ima antibakterijsko svojstvo i zato ga volim imati u blizini pripreme hrane.